Dobrodošli u Art School. Ovo iskustvo pripovijedanja uvest će vas u neke od prevladavajućih tehnika pripovijedanja poznatog talijanskog pisca pod imenom Gianni Rodari, koji je živio prije jednog stoljeća i kroz svoju ljubav prema pisanju uspio postati dobro poznat u cijelom svijetu, a čija su djela prevedena na mnogo jezika, inspirirajući tako poznate pisce, pripovjedače i slušatelje diljem svijeta. Četiri tehnike pod nazivima Što ako? Strana riječ, Fantastični duo i Preokrunuta bajka izvedene su iz poznate knjige Rodarija, Gramatika mašte, u kojoj se nalazi zbirka kreativnih, motivirajućih i životnih tehnika pripovijedanja. U pisanom priručniku saznaćete da je svaka tehnika razvijena u sklopu svake od četiri različite vježbe, a sve imaju kao cilj poticanje pripovijedanja, samoizražavanja, kreativnosti, rješavanja problema i vještina refleksije. Također ciljaju na promatranje, koherentnosti i stvaranje značenja, kao i radost u cjelokupnom procesu. Postavljajući poznatu bajku Tri praščića kao polazište, vježbe se postupno razvijaju prema naprednijim vještinama. Detaljne upute i inspirativne video primjerke potražite u pisanom priručniku. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnika prijavite se na web stranicu Art School.